počinjemo na sam Veliki četvrtak. Današnje evanđelje odjekuje dubokom gestom ljubavi i poniznosti od samog Isusa. Naša tema, Bog pere tvoje noge, propitkuje upravo to, shvaćamo li mi da trebamo služiti. Čin pranja nogu bilo je nešto što se nije moglo zahtijevati ni od najnižeg židovskog roba. Samo je ljubav mogla nadjačati ovakvo poniženje. Isus ovom gestom upravo daje primjer istinskog služenja te snagu ljubavi. On koji je u potpunosti jednak s Bogom nije se svoje jednakosti s Ocem usko držao, već je sam sebe ponizio uzevši lik sluge, kako nam govori poslanica Filipljanima 2. glava 6. do 8. redak. Ponizio se i pokazao nam kako u ljubavi daje cijeloga sebe, baš kao što to čini na križu. Ovaj običaj također nazivamo mandatum, što znači zapovjed. Zapovjed koju Isus Krist daje svojim učenicima na posljednjoj večeri. On im govori: zapovjed vam novu dajem, ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Na istu ljubav Isus nas danas poziva. On nam u evanđelju poručuje: vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Isus nas zove da se ne bojimo kročiti putem, uskim putem služenja i ljubavi. Upravo On služi danas. On služi tako što pere noge svojim učenicima, ali On to čini svjesno i iskreno. Ne čini to samo kao nekakav obred ili ceremoniju, već želi pokazati svojim učenicima put do radosti Kraljevstva nebeskog. Tako i nas poziva da kročimo tim putem, služeći jedni drugima u ljubavi. No naša slaba ljudska narav sklona je da nanosimo zlo jedni drugima, te da činimo zlo. Ne nasjedajmo na napasti zloga, već ljubimo jedni druge ljubavlju koju nas Isus poziva da ljubimo. Tako ćemo otkriti tajnu božanskog života, jer Bog je jedina, istinska i prava ljubav. A sad ću ti, Jozefa, početi otkrivati osjećaje koji su ispunjali moje srce kada sam prao noge svojim apostolima. Gledaj kako sam ih okupio, svih 12, a da nikoga nisam isključio. Ondje su naime bili Ivan, ljubljeni učenik, i Juda koji me ubrzo imao izručiti mojim neprijateljima. Reći ću ti zašto sam ih sve htio okupiti i zašto sam započeo tako što sam im oprao noge. Sve sam ih okupio zato što je došao čas da se moja crkva pojavi u svijetu i da sve ovce imaju samo jednog pastira. Htio sam također pokazati dušama da im, iako su opterećene najstrašnijim grijesima, nikada ne odbijam milost i da ih ne odvajam od onih duša koje osobito ljubim. Čuvam ih u svome srcu, i jedne i druge, kako bih svakoj u njezinom stanju dao potrebne milosti. Ali kakva li je bila moja bol kada sam vidio predstavljene u nesretnome Judi tolike duše, često okupljene oko mojih nogu, okupane mojom krvlju, a ipak hrle u vječnu propast. Želio sam da shvate kako se zato što su u stanju grijeha ne moraju udaljiti od mene. Neka ne misle da više nema lijeka i da nikada neće biti ljubljene kao što su nekada bile. Ne, sirote duše, tako ne osjeća jedan Bog koji će proliti svu svoju krv za vas. Dođite k meni i ne bojte se, jer ja vas ljubim. Očistit ću vas u svojoj krvi i bit ćete bijelje od snijega.
vaši će grijesi biti natopljeni vodom u kojoj ću vas ja sam oprati i ništa neće biti kadro istrgnuti iz moga srca ljubav koju ono ima prema vama.